doktori što rade u Mostaru, naših širokog brijega što se redovno vraćaju. Prije 5 dana sam pitao da li su oni u zaštićeni pod kontrolom. Što je sada s njima? Gdje je najveće žarište trenutno? Mislim da što se tiče žarišta, tu postoje dva žarišta, znači to je ovaj u Konjicu i u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici. U Sveučilišnoj kliničkoj bolnici liječnici koji su bili na odjelu u trenutku kad se desio taj incident, oni su pod epidemiološkim nadzorom i njima je izrečena samoizolacija. Određeni ljudi su tu i testirani, ti nalazi su bili negativni. Ostala ekipa liječnika koja radi u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici, kojima nije izrečena mjera samoizolacije, su u ostaloj populaciji, smatraju se zdravim, s tim da ja moram apelirati da se uvijek liječnici, kao liječnici zbog struke koju obavljaju, savjesno i u ovim trenucima su prva brana obrane, moraju pridržavati svih mjera za protuepidemijskih, znači od svih ovih koje smo propisali kroz stožer, kroz epidemiološki nadzor, kroz prevenciju širenja koronavirusa. Ti liječnici su s područja naše županije svjesni svoje odgovornosti i situacije u kojoj se nalazi. Ko može pitati? Izvolite. Može se očekivati uvođenje potpune karantene na području naše županije? Može se očekivati? Uvođenje karantene na području naše županije, dakle potpune zabrane kretanja. Pa neke preventivne, što o tome razmišljate? Evo, ako mogu ja kratko. O tom se razmatra i na nekim većim nivoima. To će se sukladno epidemiološkoj situaciji koja se iz dana u dan razvija, mijenja i sata u sat, eventualno u narednom periodu odluči. Postoje već mjesta pripremljena za karantenu na području Županije Zapadno-Hercegovačke? Mi smo danas na sjednici vlade razgovarali o tim područjima gdje bi smjestili takve ljude i imamo dvije ustanove u koje bi on eventualno sa pogoršanjem epidemiološke situacije, znači izdvajali ljude koje bi onda stavili u takve uvjete karantene na nivou županije. Znači idemo dio po dio, korak po korak, već se razmatra o toj mogućnosti, već su formirani tim ljudi koji će procijeniti da li postoji bolji uvjet u tim ustanovama koje smo sada nominirali za karantene. Možemo znati o kojim ustanovama i gdje se radi? Pa razmatramo o mogućnostima uvjeta školskih dvorana, gdje su onda sanitarni čvorovi riješeni sa blizinom zdravstvene ustanove, sa odvojenim ulazom gdje bi se dostavila hrana i s mogućnošću zdravstvenog tima koji bi adekvatno i brzo reagirao u slučaju nekih problema unutar samih tih izoliranja. U karantenu bi stavljali sve ljude kojima je dokazano oboljenje od koronavirusa, koji imaju lakše ili srednje teže simptome, kojima ne treba zdravstveni nadzor od 24 sata i dalje nam je zato u opciju naša sveučilišna klinička bolnica.